Jedan od najspornijih prometnih projekata koji je nekoliko puta započinjan, pa obustavljan, tunel je kroz Biokovo. Država je u recesiji od njega digla ruke, pa se financiranja prihvatila Splitska županija. I evo, 2 godine nakon početka bušenja, sinoć je tunel Sveti Ilija, dugačak 4249 metara, napokon probijen. Ali hoće li tunel ostati samo rupa u Biokovu ili će jednog dana kroz njega teći i promet, to još nitko ne zna. Ovako je to danas. Do mora iz Imotskoga za samo 30 minuta, do jučer sat i pol. Samo nekoliko sati nakon posljednje mine koja je probila i posljednju kamenu barijeru između sjevernog i južnog portala, našli smo se duboko u utrobi Biokova. Nevjerojatan osjećaj, ipak je to dosta značajan tunel i velike je to duljine i mislim da ovo stvarno za cijeli ovaj kraj. Svaki tunel je doživljaj sam za sebe, ali mislim ovo je ipak tunel koji je ima poseban značaj i svi su ljudi bili uzbuđeni na proboju koji su tamo bili na zadnjoj mini. A sve je počelo još u prosincu 2004. Tadašnji koncesionar Mediteran Union Tuneli ispalio je prve mine i stao. Županija je tek 3 godine poslije, nakon mnogo natezanja i povrata uplaćene koncesije, raskinula ugovor i sklopila novi, s Hrvatskim autocestama. Radnici Splitskog konstruktora probijanje tunela započeli su zapravo u studenom 2007. Proboj tunela tek je početak spajanja Zabiokovlja s morem, jer da bi ovuda automobili uistinu mogli prolaziti, treba izgraditi pristupne ceste i dovršiti tunel. Osjećaj će biti još i veći kad ga pustimo u promet. Sigurno da je povijesni događaj. Čestitam svim radnicima koji su radili na probijanju tunela, prije svega koji su najzaslužniji da se ovo nešto napravi. Prije svega, ja očekujem da će se, s obzirom na izjave našega župana Ante Sanadera, s obzirom na izjave premijerke, da će se radovi na tunelu nastaviti. Nastavak radova prijeći vladin recesijski paket mjera pa bi trebali ponovno početi tek 2012. Splitsko-dalmatinska županija poziva vladu da s radovima ne staje. I zbog toga, i zbog teškog stanja gospodarstva, župan traži hitan sastanak s premijerkom i ministrima. Tu očekujemo onda i konkretna rješenja i stavove najodgovornijih resornih ministara. Tunel kroz Biokovo mještani njegovih obiju strana vide kao šansu za brži razvoj. Odgađanje dovršetka teško prihvaćaju.